Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime kratkog filma iz 2017. godine pod nazvom Backstroke. Mlada dama odluči plivati gola u jezeru u kojoj se nalazi na izoliranom mjestu, kada odjednom primijeti muškarca koji je prati. Telefon zazvoni. Poziv se automatski emetuje na govornom poštu govoreći da ostavi poruku zamber. Amber. u suzama pita svoju čirku da se vrati kući. U isto vrijeme sretan mladi par krade auto i odlazi na cestu. Sljedećeg jutra djevojka se budi u autu u sredini šume. Ona otkriva da njen momak Jake nedostaje. Ember se smiri kada ga ugleda kako obavlja nuždu nedaleko od nje. Telefon vibrira, poziv od kuće. Djevojka odluči da ga ignoriše. Momak se vraća. Ember ga upita da li su u Floridi već. Jake govori da nisu još uvijek. Kako god on čak ni ne zna kako da dođu tamo. Cura otvara pretinac nadajući se da će pronaći mapu, ali umjesto toga pronalazi revolvir. Momak želi da je nauči kako da koristi oružje. Čuje se pucanj. Jack je zadovoljan sa Emberinim pokušajima, ali upita svoju voljenu da puca sljedeći put sa otvorenim očima. Momak ironično govori da se ne bi smio kačiti sa njom. Cura operi revolver u njega. Jacko govori da se ne šali tako, ali ona mu naredi da padne na koljena. Momak se smije nervozno, ali odluči da surađuje. Ember ga upita da zatvori oči i broji do deset. Jack se slaže s ovim roleplayom i počinje sa brojanjem. Cura mu govori da broji sporije. On sluša. Nakon nekoliko sekundi Jack otvara oči i ugleda kako Ember bježi od njega, smijajući se. Momak počinje pratiti svoju voljenu. Cura stiže do obale malog jezera. Ona skida svu svoju odjeću i otrči u vodu. Nakon što je plivala neko vrijeme, Ember je iznenađena što je Jake još uvijek nije pronašao. Umjesto toga on gleda stranca na obali. On je pozdravlja i pita je kakva je voda. Nekako zabrinuta cura govori da je voda odlična. Stranac primijeti da je ona nervozna i upita curu koliko je plaši i kako. Ona pokušava da ostane mirna i govori da je sve u redu. Ember odluči plivati putem obale. Misteriozni čovjek polako hoda prema njenom pravcu. Alarmirana cura pogleda uokolo i upita ga da li je prati slučajno. Čovjek govori da on samo uživa u pogledu. Ember pokušava da izgladi tenziju i na šaljiv način ga nazove prljavim dečkom. Stranac se upita da li je to njen auto parkiran u blizini. Cura se nervozno smije i upita ga da li je možda vidio muškarca u blizini. Čovjek joj govori da pliva bliže zato što je ne može čuti. On je pita za ime. Amberino veselo raspoloženje skoro nestaje. Ona govori svoje ime dok baca pogled na svoje odjeću i oružje. Stranac je upita zašto ona nije u školi trenutno. Cura govori da ona ne ide u školu. Čovjek se pita da li bi možda bilo vrijeđajuće za njenog momka ukoliko je on gleda. On je onda opozori da je ovo mjesto veoma opasno jer se nekolicina ljudi svake godine uguši ovdje, specifično zato što plivaju sami. Ember ne želi da mu pokaže da je uplašena i govori sa osmihom da će ona biti u redu i pliva nasuprot od stranca. Napito gledajući muškarac joj daje kompliment, njemu se sviđa frizura. Tenzija raste, Ember mu zahvali i izgleda da strana svača da se cura polako umara. On je upita da li ona želi doći na obalu. Ember odluči čekati svog momka. Muškarac obećava da neće gledati u nju pa ona može izaći iz vode u miru. Iako se cura trese od ona odbija. Nakon pauze sumnjivi stranac govori da on ne misli da će njen momak doći. krajnje uznemirena Ember mijenja plan. Ona govori muškarcu koliko on ne ode odatle da će ga njen momak prebiti. Ravnodušni muškarac sumnja u to, te šokira Ember rekavši da je njen momak već mrtav. Preplašena cura odbija da u to vjeruje, te glasno počinje da zove svog voljenog. Hladnokrvni stranac joj preporučuje da izađe iz vode jer je niko neće čuti odande i siguran je u to. Zbunjena djevojka pliva dalje od obali. Ember primjećuje da je muškarac otišao. Umorna i hladnoće odluči se nakon svega vratiti na obalu. Pod drhtavicom cura kupi svoju odjeću, ali ne pronalazi oružje tu. Ember se brzo oblači i odlazi od jezera. Ona trči kroz šumu pozivajući ime svog momka, ali nema odgovora. Cura pronalazi auto, upali ga sa suzama u očima te se odvozi pri maksimalnoj brzini. Ona zove Jakea. Kasnije, sa zadnjeg sjedišta, ruka polako prilazi njenoj glavi. subscribe se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.